Povodom Noći veštica danas ćemo pogledati neka jeziva iskustva koja su reditori imali. Ovaj video radim u saradnji sa kanalom Domo TV, a na njegovom kanalu smo također odradili još jedan specijal za Noć veštica od preko 20 minuta, koji vam definitivno preporučujem da pogledate. Prvi link u opisu videa i podržite Domu sa subscribe-om da dođe do 30.000 subscribera. A sada, pogledajmo jeziva i neobjašnjiva iskustva reditora. Brat mi je preminuo 2008. godine. Da pređemo do 2016. godine. Spavao sam i sanjao sam ga kao i često od kada je preminuo. No ovaj san je bio drukčiji. Bilo je kao da razgovara izravno sa mnom gledajući me ravno u oči. U snu sam ga pitao, jesi li to stvarno ti? Rekao je da. Rekao sam mu da dokaže. Zatim je ispružio ruku i dodirnuo me po ruci. A kada je to učinio, ja sam se probudio u krevetu obliven znojem. Mislio sam da je sve ovo jako čudno i otišao sam u kupaonicu staviti malo vode na lice. Dok sam gledao u ogledalo, vidio sam da je na mojoj ruci olovkom unatrag napisano slovo R. Točno na mjestu gdje me dodirnio u snu. Slovo R bilo je prvo slovo njegovog imena. U mojoj spavaćoj sobi nije bilo olovaka i nikada prije nisam je sečario. Možete me nazvati ludim, lažljivcem ili kako god, ali to je bila jedina neobjašnjiva stvar koja mi se ikada dogodila. U mom razredu je bio klinac kojeg se nitko drugi ne seća do dan danas. Jasno se sećam igranja s tim detetom u vrtiću i bili smo prilično nerazdvojni. Otprilike mjesec dana nakon božićnih praznika nestao je. Nikoga se nije sećao, ni učitelji ni ostali u mom razredu, nitko. Čak sam pitao školsku savjetnicu da li je dobro, a ona da mi ugodi je pregledala evidenciju da vidi da li je premešten. Nije mogla pronaći ništa. Razmišljam o tome bar jednom mjesečno. Imam nešto slično. Kada sam bio prva godina u srednjoj školi, dobili smo par novih učenica koje su bile blizanke. Sjećam se oba dvije zato što su, iako su blizanke, imale male razlike pa sam ih mogao razlikovati. U svakom slučaju, nekoliko godina nakon srednje škole, od jedne od njih dobijem zahtjev za prijateljstvo. Jednoga dana sam nasumično gledao njezin Facebook gledajući njezine slike i nisam vidio ništa za njezinu sestru zašto sam mislio da je čudno. Spomenuo sam to svojoj prijateljici, a ona me je čudno pogledala i rekla, ona nema blizanku. Pitao sam još par ljudi s kojima sam išao u srednju školu i svi su rekli isto. Nemam pojma šta se dogodilo i još uvijek me zbunjuje jer se jasno sjećam njih dvije. Ali očito je bila samo jedna. Dostavljao sam novine na mojoj papirnoj ruti kada je dugogodišnji kupac zaustavio svoj auto pored mene i zamolio me da mu dam njegove dnevne novine jer ide na daleki put. Dao sam mu njegove novine, a zatim sam preskočio njegovu kuću dok sam nastavljao svojim putem. Sljedeći dan sam skupljao nedeljne naknade, tada ste morali ići pokupiti novac, još nije bilo plaćanja putem interneta i otišao sam do njegove kuće da podignem svoju naknadu. Njegova supruga otvara i odmah se požali da sam propustio njezinu kuću na mojim isporukama dan prije. Objasnio sam joj da se njen muž zaustavio pored mene, rekao sam joj šta mi je rekao i da sam mu dao novine. Počela je plakati. Rekla mi je da je umro prije nekoliko nedjelja i očito nije bilo moguće da sam dan prije razgovarao s njezinim mužem. Znam šta sam vidio i skoro 30 godina kasnije još uvijek razmišljam o toj situaciji. Nemam načina da logično objasnim šta se dogodilo i dalje me naježi. U srednjoj sam prespavao kod prijatelja preko noći s bratom i dvojicom naših najboljih prijatelja. Skakali smo na trampolinu u dvorištu do 2 ujutro, kada se oko 15 stopa iznad nas dogodilo nešto što ne mogu opisati. Samo kao eksplozija svjetlosti. Sljedeće što sam znao bilo je jutro i svi smo se budili ispod trampolina. Moj brat i ja smo jedini koji se toga sjećamo. Naša dva prijatelja inzistiraju da se to nikada nije dogodilo i da izmišljamo. Nestalo vrijeme još me uvijek plaši. Čuo sam svoju dvogodišnju kćer kako priča o svojoj sobi usred noći. Ušao sam i pitao je što radi. Rekla je, razgovaram sa Samantom, ona je na stropu. Moja žena je imala spontani pobačaj nekoliko mjeseci prije. Bila je to djevojčica i htjeli smo je nazvati Samantha.